Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u prvu svakodnevicu u 2024. godini. Kakva godina i stanje u gradu nas očekuje, možemo li se nadati sretnijoj novoj godini i jesmo li bliže rješavanju gorućih problema i poteškoća s kojima se nosi grad Zagreb, neke su od tema o kojima razgovaramo s gradskom zastupnicom Gordanom Rusak. Poštovana gospođo Rusak, dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu, sve najbolje vama i vašim gledateljima u predstojećoj godini. Vi ste netko tko otvoreno i eksplicitno i zaista veoma često govori o svemu s čim se suočavaju građani svih slojeva grada Zagreba. Uvodno, jedan nedostatak je i taj kapacitet s dječjim vrtićima. Ipak u novoj godini očekuje se otvaranje čak njih 10, što će biti ukupno 14 novih vrtića u mandatu aktualne gradske uprave. Oni su, dakle, kritizirali ste ih nekoliko puta. Ocjenjujete li ovakvo stanje pozitivnim? Ne, nikako. Oni su napravili premalo. Premalo u svjetlu činjenice da su dobili 13 gotovih projekata za gradnju vrtića kad su došli na vlast. Prema tome projekti su ih dočekali. Ovi vrtići koji su trenutno otvoreni, o kojima govorimo, su oni vrtići koji su već bili u podmakloj fazi realizacije kada su došli na vlast. Recimo Kašina otvoreno, oni su imali otvoreno gradilište u to vrijeme. Dakle, to nisu vrtići koje su oni započeli i podsjetit ću, gledate koji prate skupštinu, da sam na jednoj od sjednica skupštine postavila pitanje gradonačelniku na aktualnom satu, gdje sam tražila samo jedan odgovor da mi kaže koji su vrtić oni, dakle, projektirali, zapravo prvo riješili imovinsko-pravne odnose za zemljište, zatim projektirali i samo zapiknuli lopatu po tom njihovom projektu. To je pitanje izazvalo toliko buru u prostoriji da je morala i zamjenica gradonačelnika odgovarati na to pitanje. Naravno, nisu odgovorili na pitanje jer odgovor je nula. Prema tome, oni su sami svjesni da ove projekte koje su započeli su dobili naslijeđene i da je to iz tog razloga premalo. Ako spomenem primjer vrtića na Žitnjaku, gdje su, kad su došli na vlast, imali već objavljen natječaj za izvođača radova. Na taj natječaj su se javile tri firme. Oni su trebali odabrati jednu i krenuti izgradnju. Što su oni napravili? Zaustavili taj natječaj, godinu dana čekali da bi raspisali novi natječaj za izvođača radova i sad mi neko kaže da je to uspjeh. Dakle, sve kasni, sve je pomaknuto u fazi. Ono što oni prikazuju svojim uspjehom je zapravo veliki neuspjeh. Oni to znaju, ali to se ne komunicira prema javnosti. Dakle, radi se u stvari o projektima izvučenim iz ladice, ako sam shvatila. Točno tako, to su oni kosturi iz ormara koji su ih dočekali. Da, da. Tu je i gimnazija Tituša Brezovačkog. Učenici će ove godine pohađati nastavu u novoj, obnovljenoj zgradi koja je napokon dovršena. Komentirali ste i taj završetak obnove i skrenuli pažnju kako je aktualna vlast namjerno zaustavila obnovu, sve kako bi omogućila pojedinim dobavljačima dodatnu zaradu. Je li to istina? Taj slučaj prijavljen DORH-u i USKOK-u i oni će utvrditi ove činjenice koje ste naveli, a mi kažemo da tu ima, da tu postoje takva sumnja i tražimo da se to ispita. Dakle, u rujnu 2021. godine je ta škola trebala biti završena. I sa dvije godine pomaka, dakle, mi imamo završetak te škole, pri čemu je rađen novi troškovnik koji je bio daleko, daleko skuplji od onog troškovnika koji je bio u startu, skuplji za preko tih 9 milijuna eura. Dakle, mi plaćamo 9 milijuna eura više i dobivamo školu s dvije godine zakašnjenja. Nek netko kaže da je to uspjeh i nek se taj uspjeh ispita na temelju saznanja koje imamo, a to moraju učiniti mjerodavne institucije. Osim infrastrukture, kraj godine obilježio je i taj odron smeća na Jakuševcu. Dogodilo se to čak dva puta manje od mjesec dana, a alternativu će grad potražiti u Resniku gdje će i financirati Centar za gospodarenje otpadom. Što mislite o takvoj ideji? Dakle, tu se pokazalo da je život u gradu Zagrebu postao opasan u vrijeme vladavine ljudi koji zapravo pokazuju svoju nesposobnost i svoje nesnalaženje u ovakvim situacijama svakodnevno. Dakle, uistinu smo u opasnosti i ja ponavljam neprestano i to već cijeli mandat ove vlasti da bez kapitalnih projekata u gospodarenju otpadom nema zatvaranja Jakuševca. I oni su to znali kad su došli na vlast. Međutim, olako su obećali zatvaranje Jakuševca
I oni su te Jakuševec i mogli zatvoriti da su nastavili izgradnju kapitalnih objekata u gospodarenju otpadom. Dakle, treba nam kompostana, treba nam sortirnica i treba nam centar za gospodarenje otpadom. Što su oni napravili dolaskom na vlast? Oni su te projekte, dakle, koji su već bili napravljeni i povučena sredstva iz Europske unije za vrijeme bivše vlasti, jednostavno zamrznuli, stavili u ladicu. I ja čak ne mogu reći da to nije legitimno, da pače. Oni su preuzeli odgovornost za grad Zagreb i oni to imaju pravo učiniti, ali ono što nisu učinili, a to je da nisu pokazali koji su to njihovi projekti s kojima su oni došli i koje će početi realizirati. Ako se sjetite, u predizbornoj kampanji oni su se nama predstavili stručnjacima za ekologiju. Dakle, mi smo očekivali da oni drže u ladicama svoje projekte koje samo treba realizirati. Dakle, povući novce iz Europske unije i realizirati te projekte. Što nas je dočekalo? Ništa. Status quo, mudro šute, nema u proračunu za te projekte, nema novaca i tako teče situacija da na kraju na Jakuševcu se nađe miješani komunalni otpad ili bolje rečeno bio otpad pomiješan sa prašinom od zbrinjavanja drobljenja glomaznog otpada. I ta smjes je bila nestabilna, dakle, bio otpad i ta prašina i to je uzrokovalo odron prema navodima stručnjaka, a onda se još tu upleo opet prema navodima stručnjaka i metan, pa se vjeruje da ova druga havarija bila uzrokovana eksplozijom. Dakle, totalno nesnalaženje, neznanje, a mislim da oni itekako dobro znaju koji je pravi put, ali oni uistinu ne mogu. Nemaju s čim, ne znaju kako. Ključ s kojim bi se zaključao taj Jakuševec je po najavama gradonačelnika i to u Resniku. Mislite li da je ta opcija prihvatljiva? On mora građanima grada Zagreba, u ovom slučaju ljudima koji žive na Resniku, priopćiti tu činjenicu da namjerava to raditi. I to je mogao učiniti onda daleko prije, jer on sam je svjestan, a mogu umiriti građane Resnika, da od toga neće biti ništa u njegovom mandatu. Dakle, sad je PR služba dobro odradila posao, kako nisu radili godinama, se treba peglati taj imidž i sad gospodin gradonačelnik s jednim odlučnim stavom istupa, kako su ga savjetovali u nekoj PR agenciji, da sad mora reći da on odlučan i da će on završiti, da će on... To je samo dobar marketinški trik, ali od postrojenja za obradu otpada u gradu Zagrebu za njegove vlasti neće biti ništa, kao niti od zatvaranja Jakuševca. Ja se samo nadam da neće doći do neke nove havarije na Jakuševcu i da to netko plati životom. Imamo jednog invalida, to je bila neka sreća u nesreći jer ipak ljudski život sačuvan, ali invaliditet je strašna stvar koja se dogodila. Možda su sad ove vaše riječi umirujuće za građane i one koje žive u Resniku, ali možda manje, malo manje za one koje žive na Jakuševcu i naravno za te ljude koji tamo rade. A prozvali ste redovno i gradonačelnika za gomilanje smeća na javnim površinama, kao i za nezakonito pribavljanje materijalne koristi čistoći, jer se smeće ne odvozi, a uredno se naplaćuje. Što mislite, je li realno očekivati ove godine krajne odvoženja smeća i naravno uredno naplaćivanje usluga? Da će nam usluge uredno naplaćivati i dalje, to sam potpuno sigurna, a normalizacija odvoza smeća, to ćemo vidjeti kada će biti i hoće li biti. Dakle, radi se tu o tome da je on ipak morao sklopiti neke sporazume s privatnim tvrtkama, što je izbjegavao, da bismo tu situaciju sad normalizirali. Očekujemo da se to dogodi, ali ima jedan moment koji je vrlo zabrinjavajući. Dakle, on je imao s privatnom tvrtkom potpisan ugovor za zbrinjavanje tog otpada i taj ugovor nije konzumirao. I tada bi taj bio otpad bio odvožen za duplo manju cijenu nego će biti odvožen sada po ovom ugovoru koji je sklopio ne sada više preko javne nabave, nego se išlo u pregovaranje s tvrtkama. Dakle, cijena je sada duplo veća. Pa je sad moje pitanje, imali ste na snazi ugovor sa duplo manjom cijenom, taj ugovor nije konzumiran
posao je stajao, smeće se gomilalo, bio otpad se gomilao. Sad kad nam je došao do grla, sad sklapate ugovor s drugom tvrtkom, nekom, to su dvije tvrtke koje su pobjedile kao u tom pregovaranju i ta cijena je duplo veća. Nek mi sad netko kaže zbog čega se to nije zbrinjavalo po onoj cijeni koja je bila duplo manja. Dakle, ima tu jako, jako puno čudnih stvari. Ne bih rekla da ovdje samo riječ o nesnalaženju i neznanju, nego i o pogodovanju nekome. Dakle, niste optimistični za ovu godinu? Nikako nisam optimista. Mi ćemo sve to dobro platiti, a na kraju situacija sa smećem će biti takva kakva je i trenutno. Malo bolja, malo gora, to će oscilirati, ali mi za vrijeme mandata ove vlasti se tog problema nećemo riješiti. Uh-huh. Predstavljen je i krajem godine i proračun za 2024. i ključni iskorak bit će u stvari napravljen upravo ka nezavisnoj kulturi, čije će financiranje porasti za čak 2,5 puta, dakle s 5 milijuna eura u prošloj godini na 12,3 milijuna eura u ovoj novoj godini. Izrazili ste zabrinutost, odnosno pitanje, prijeti li nam pljačka zagrebačkog proračuna, iz kojeg razloga? Ovako, to je situacija koja je zapravo neobjašnjiva i nepojmljiva zdravom razumu. Dakle, u 2022. godini te udruge su dobile 0 kuna. Znači, nisu postojale, nisu se financirale. Da bi onda u 2023. prešina dobili 5 milijuna eura, da bi u ovoj godini koja je to startala dobili 12,5 milijuna eura. Nevjerojatno, koje su to udruge, koje su to nezavisne udruge u kulturi koje će biti financirane takvim silnim milijunima eura u proračun. Za razliku od toga, ona, da kažem, službena kultura u gradu Zagrebu kroz te dvije godine gubi 5 milijuna eura. Dakle, unatoč svoje inflacije koju imamo, ona službena kultura koju moramo financirati jer je grad Zagreb osnivač tim ustanovama, oni gube 5 milijuna eura, a za to vrijeme 12 plus 5, dakle preko 17 milijuna eura, dobivaju neki novi igrači na ovoj kulturnoj sceni koje čine te udruge u kulturi. Ja to vidim na ovaj način. Dakle, nekada su se silni novci slijevali u udruge za zaštitu okoliša. Te udruge su danas kompromitirane. Oni tim udrugama ne mogu više dostavljati novce. Pa će to učiniti preko novih udruga, ali ovaj puta udrugama u kulturi. Ja bih voljela da mi kao građani grada Zagreba pratimo što se događa, koje su to udruge, ko stoji iza njih, čiji su to igrači, da tako kažem, jer oni su najveći dobitnici proračuna u gradu Zagrebu za 2024. godinu. To su naši novci, želimo znati za koje programe to ide ili je možda samo stvar u tome da je izborna godina pred nama pa su novci potrebni. Vidjet ćemo, hoćemo li i saznati, ali značajna sredstva uložit će se u 7 strateških projekata. Jedan od njih je i taj famozni Parolin, puno se o njemu govorilo. Mislite li da je to dobar ulog? Pošto to je jedan vrtoglavi iznos. Ovako. Dakle, to je projekt koji opet nije originalni projekt ove vlasti. Dakle, ako pogledate snimke sjednica koje smo održavali nakon pandemije na Velesemu, ta ćete vidjeti da je na jednoj od tih sjednica bio taj projekt razmatran, dokle smo došli, kuda idemo dalje. Dakle, projekt postoji već godinama. E sad, je li to prioritet grada Zagreba u ovom trenutku? Dobit ćemo lijepu knjižnicu, nekakav multimedijalni prostor i sve je to u redu. Međutim, mi imamo krucijalnih problema, mi imamo životnih problema u gradu Zagrebu. Dakle, dok se mi gušimo o smeću, brinemo o tome hoćemo li dobiti jednu suvremenu knjižnicu. Dakle, kuća se gradi od temelja. Mi moramo prvo osnovne uvjete u gradu Zagrebu za normalan život osigurati, a onda nadgradnju. Dakako da je to vrijedan projekt u kulturi i dakako da mi to podržavamo, ali moraju se znati prioriteti. Mi u ovom trenutku imamo važnije prioritete, ponovno skrećem pozornost na ove projekte vezane uz gospodarenje otpadom koji nisu realizirani, a gradimo knjižnice. I ovdje ću napomenuti
da je sufinanciranje tog projekta predviđeno kreditom od Europske banke za razvoj. Tu se radi o nekih, ukupno kredit iznosi 207 milijuna eura. Dio toga bi išao i za tu knjižnicu u projekt Paromlin. Tu su još neki drugi projekti. I sad ako se sjetite da smo imali kredit u rujnu 2022. godine od 240 milijuna eura. Prošle godinu dana na skupštinu dolazi ovaj kredit od 207 milijuna eura. Dakle, to je gotovo pola milijarde eura kredita u razmaku od godinu dana. I na tom kreditu sad koji se planira, dakle ovaj od 207 milijuna eura, su takvi projekti. Paromlin, digitalizacija grada Zagreba, sunčane elektrane. Dakle, nešto što je vrlo lijepo, dobro zvuči, ali je samo nadgradnja, a mi nemamo temelje. Mm-hmm. Baš kao što ste rekli, veliki dio planiranih zaduženja u ovoj godini odnosi se na taj kredit koji grad Zagreb planira povući od Europske investicijske banke. Što vi mislite, je li grad mogao bez tog zaduženja? Gledajući te projekte koje su oni pobrali zbog čega to žele, ja mislim da itekako ne da smo mogli, nego smo trebali. Jer taj kredit se uzima s promjenjivom kamatom. Već onaj kredit od 240 milijuna eura je bio sporan zbog te promjenjive kamate, jer Euribor na koji se ta kamata veže nezaustavljivo raste. Dakle, mi ne možemo planirati koliko ćemo kamate platiti. A ovaj kredit o kojem ste me sada pitali, dakle ti 207 milijuna eura, i on ima promjenjivu kamatu, ima rok otplate 10 godina. Dakle, to će netko drugi otplaćivati. Ne znamo na kraju koliko ćemo otplatiti s obzirom na što taj Euribor nezaustavljivo raste. I o tome smo pričali kad se uzimao prvi kredit, evo prošla godina idu na drugi kredit u tom smjeru. Dakle, ne da smo mogli, kažem, to nisu projekti bez kojih se ne može, nego smo morali u ovim teškim vremenima. Dakle, stvorimo, ako već uzimamo kredit, uzmimo to za nešto što nam je krucijalno, bitno, važno. Dakako, evo, ovi projekti u gospodarenju otpadom, bolnica Srebrenjak i tako nešto, ali ovo mislim da nikako ne. Uh-huh. To je možda bio prevelik zalogaj, mislite? Da, mislim da je to prevelik zalogaj, to je jako puno novaca, a zapravo nećemo riješiti one probleme koje Zagrepčane najviše tište. Neka istraživanja pokazuju da je to smeće i da je to javni prijevoz. Dakle, promet, javni prijevoz najviše, i smeće. To je ono što tišti građane grada Zagreba. Njima nikakva knjižnica neće pomoći da oni premoste te probleme koje imaju pred svojim vratima. Kada govorimo o javnom prijevozu, uložit će se i 3,7 milijuna eura u rekonstrukciju okretišta Mihaljevac. Možete li pozdraviti ovu ideju? Ja bih je vrlo rado pozdravila kada to ne bi bilo mrtvo slovo na papiru. Dakle, tu se radi o nekih 168 katastarskih čestica koje su u privatnom vlasništvu. Grad Zagreb je izdao rješenje po kojem su ti ljudi obeštećeni. Međutim, ministarstvo je to rješenje vratilo na postupanje u gradu Zagrebu i idu ponovno pregovori s tim vlasnicima jer oni nisu obeštećeni. I dakle, tu imamo te neriješene imovinsko-pravne odnose i vrlo je neozbiljno govoriti o tom projektu, a vi zemljište na kojem ćete to graditi nemate i krećete ponovno u tu proceduru, a u zadnje ste godini mandata. Dakle, radi se o tome da su to procedure koje su dugotrajne i koje se moraju riješiti temeljito, a oni prijavljuju konačno na popis ovih projekata vezano uz ovu banku, ovih 207 milijuna eura, je i taj projekt. Vrlo neozbiljno. Vi nemate zemljište na kojem ćete graditi, pričate da ćete uzeti kredit kod Europske banke, da ćete izgraditi do kraja svog mandata. Od toga neće biti, nažalost, ništa, i toga su građani koji žive u tom dijelu grada svjesni. Svjesna sam i ja. Dakle, imovinsko-pravni odnosi se ne rješavaju u tako kratkom roku. A konačno, kad bi barem to riješili, već bi to bilo puno za taj projekt, ali vjerujem da ni to neće biti do kraja njihova mandata.
ipak nešto što je zaživjelo i što će tek zaživjeti u ovoj godini, i tema što se tiče javnog prometa, gdje se možda diglo i najviše prašine, je i uvoz tih rabljenih tramvaja iz Njemačke, ukupno vrijednih 1,9 milijun eura. Zanima me vaš stav na ovu temu. Je li to pametan potez bio ili apsolutan promašaj? To ja ću reći samo neke činjenice, pa će gledatelji sami zaključiti je li to bio pametan potez ili nije. Dakle, u gradu Zagrebu trenutno su garažirani tramvaji koji su prosječno mlađi od ovih tramvaja koje smo uvezli, ali se nisu održavali. Dakle, nisu se ono što se mora, nije se radilo ono što se mora da bi ti tramvaji bili u voznom stanju. Dakle, ti tramvaji su se jednostavno izbacivali iz prometa. Onda su se nabavili ovi tramvaji, dakle od 27, 28, koliko već sad, 29 godina, koji bi trebali zamijeniti, odnosno premostiti vrijeme dok stignu novi tramvaji. Usput ću reći da je to isto projekt bivše vlasti, ali gospodin Tomašević je potpisao ugovor, a projekt mu je pripremila bivša vlast. Dakle, trebali su samo premostiti to vrijeme do dolaska tih novih tramvaja. Što se sad događa? Stari novi tramvaji kasne u isporuci. Oni će stizati, kako kažu, tijekom iduće godine. A tad bi već na kraju godine morali stići i ovi novi tramvaji. I još jedna stvar, ovi stari novi tramvaji nemaju klimu i bilo nam je rečeno da oni nisu predviđeni da voze ljeti. Dakle, ljeti će biti izbačeni iz prometa. Pa onda moje pitanje, koliko vremena će uopće voziti ti stari novi tramvaji i koji je smisao onda njihove nabavke? Da ne kažem da mi za te Končarove tramvaje koje imamo uskladištene, a ne održavamo, imamo rezervne dijelove jer je to naša firma koja ih proizvodi. Ovi tramvaji koji su uvezeni, za njih se rezervni dijelovi više ne proizvode. Mi smo uvezli pul tramvaja zajedno s nešto rezervnih dijelova s njima. Kad to potrošimo, onda imamo tramvaje koje ne možemo servisirati. Dakle, na kraju će to biti zbrinjavanje starog željeza, a koliko će koristi građani grada Zagreba imati od njih, to je veliko, veliko pitanje. Dakle, moje pitanje, koja je svrha bila kupovina ovih tramvaja u svjetlu ovih činjenica koje sam vam rekla? Puno se govorilo i o namještanju natječaja kada se govori o kupovini tih tramvaja. Što mislite, imaju li takvi navodi utemeljenje? Pa eto, ja ću samo iznijeti podatak da smo mi tražili putne naloge koji bi pokazali koliko puta se putovalo u Augsburg, odakle su ti tramvaji. Po nekim pokazateljima to je bilo 10 putovanja u Augsburg. Čemu tih 10 putovanja u taj grad da bi se kupili ti tramvaji? Što se tamo radilo? Koji je bio rezultat tih službenih putovanja? To bi netko morao objasniti, a onda u svjetlu tih činjenica i objasniti možda jel se nekome tu nešto pogodovalo. Opet kažem, nisam ja da sudim, ali bi se mjerodavne institucije na temelju tih putnih naloga trebale time pozabaviti. Mm-hmm. U odnosu na prošlu godinu uložit će se i 6,5 milijuna eura više u provedbu odluke o socijalnoj skrbi, a također za boravke za beskućnike te prenoćišta. To je još jedan veliki problem s kojima se nosi grad Zagreb, izdvojit će se čak 500 tisuća eura. I ovakvom mjerom pomoglo bi se svim onim ljudima bez toplog doma i kuće koji su i prosvjedovali ispred skupštine prije nekoliko mjeseci. Vi ste stali tada na njihovu stranu. Hoće li se sada ovim načinom poboljšati situacija s beskućnicima? Po vašem mišljenju. Da, tada u studenom na toj sjednici skupštine tražili smo izvješće od gradonačelnika i poduzimanje hitnih mjera da se realizira jedno trajno prenoćište za beskućnike, svjesni činjenice da ide zima. Nije to problem koji je vezan samo za zimu, ali je najteže tim ljudima zimi. Dakle, bili smo odbijeni. Dakle, nije se željelo reagirati hitno, nego su oni donijeli neki zaključak da će oni napisati izvješće o tome koje će se mjere poduzimati u idućem razdoblju. Dakle, nije to pitanje o kojem možemo pričati što ćemo poduzimati, nego je trebalo reagirati u tom trenutku. Dakle, u studenom je već bilo prekasno. Eto, moje informacije, dakle, niti dan danas to trajno prenoćište za beskućnike nije realizirano. U svjetlu činjenice da u Zagrebu ima jako puno praznih prostora, a da je ovdje trebalo osigurati samo nekih 35 smještajnih kapaciteta, 35 kreveta, 30 muških, 5 ženskih i nekakav sanitarni čvor i dva tuša,
Dakle, u svjetlu te činjenice mislim da je niti humano, a nisu se pokazali niti sposobni u rješavanju takvih socijalnih problema. Mi vidimo da broj beskućnika raste. To se vidjelo ljetos na Črnomercu. Ti ljudi žive u nehumanim uvjetima. Grad Zagreb je uvijek bio socijalno osjetljiv grad i takav treba ostati. Ovdje se to nije pokazalo, ti ljudi i dalje nemaju to prenoćište, osigurana su neka sredstva za tih 500.000 za iduću godinu i ja to pozdravljam, ali ti ljudi su u ovom trenutku na cesti, a trebalo je reagirati odmah, a ne sutra ili budemo mi to. Dakle, oni su u zadnjoj četvrtini svoje vlasti. Ne zanemarimo činjenicu da u trećem mjesecu iduće godine ide dakle raspuštanje skupštine i da je to završetak ove vlasti, što su radili. Ako ne sada, nadam se boljem sutra ovim ljudima bez doma, makar iduće godine ili za kada god je predviđeno ovih 500.000 eura. Naše vrijeme polako curi, brzo je prošlo, no prije nego što završimo, evo za sam kraj zaključno, možemo li za početak ove godine izvući neki pozitivan zaključak, nešto čemu bi se možemo veseliti što se tiče gradske politike, ima li takvih svjetlih točaka? Eto, to me vrlo često pitaju na gostovanjima i vjerujte mi da ja jako puno razmišljam, jer sam osoba koja volim istaknuti neke pozitivne primjere. I koliko god se trudila i koliko god željela naći nešto što je eto bilo poboljšano u ovo vrijeme, nekih 3,5-4 godine, ja to jednostavno ne nalazim i žao mi je zbog toga. Evo, potrudit ću se i dalje, razmišljat ću o tome i nađe li se neka i barem i neki mali pomak, ja ću vrlo rado odgovoriti na to pitanje, ali u ovom trenutku zbilja ne mogu. Možda sugestija kraj ove gradske vlasti? Možda. Ljudi su bili nekako u uvjerenju da bi ta vlast mogla završiti i prije isteka mandata, međutim mi kažemo da ne postoje regularni načini, dakle pričekajmo da taj mandat prođe, a onda oni ljudi koji su se opekli pri glasovanju, nadam se da će sad biti malo razboriti pri onom zaokruživanju olovkom. I ja se zaista nadam tomu. Hvala vam puno, gospođo Rusak, na vašem izdvojenom vremenu i gostovanju večeras. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti. Ostanite i dalje uz nas, vraćamo se za koju minutu.